Kako funkcionira odnos Matija i tebe, ovaj na koji način vi funkcionirate u tim glazbenom smislu, idemo to tako reći, ali postoji neki natjecateljski element u tom svem Pa Čak ne bih rekla natjecateljski, koliko sam ja najviše krenula u ovo, zato što sam bila ljubomorna što on to radi, a što ja radim nešto drugo. Ne da sam ljubomorna na njegov rad, nego... Što ja tad uopće nisam bila u toj sferi Nisam uopće računala da ću biti I zahvaljujući zapravo tome što je on mene Izazivo tim što njemu Njegov stan se kvazi ostvaruje Sam ja rekla znaš idem ja probat Šta ima veze Tako dakle, da mislim da je tu ta neka zdrava doza Kompetitivnosti i neke ljubomore Mene zapravo ponukala da ja radim To što radim jel Ne znam koliko bi još dugo to odgađala da nije bilo toga To je baš bio onak punch in the face Kao ne može ja. ali što se toga tiče mi zapravo super funkcioniramo ja njemu jako puno pomažem sa svom njegovom mjuzom, ne da sad ja nešto tu kao doprinosim ali uvijek sam mu snimala i bekove i uvijek dajem svoje glazbeno kritičko mišljenje i stvarno me posluša i to je nekako onak ja sam prvo uho i to je to a on meni piše stalno tekstove i stvarno mi govori ono ja sam više za tu glazbu baš a on je puno više nekako za tu liriku baš je jako za to na nekako talentiran i baš se time bavi ono svakodnevno tako da ja uvijek zapravo na zadnje dvije moje pjesme on je napisao pola teksta i mi smo to dosta nekako kao udružili da to bude neki neki kao polusuradnički ali zapravo kao prijateljski odnos i za sad nam je to okej okay. ne vidim neku veliku inače promjenu u običnim odnosima da <laughs>